Zvoneča, Vele Mune, Pasjak. Mjesta su u gornjem dijelu općine Matulji u kojima bi se, bude li interesa, moglo urediti 10 do 15 stanova za obitelji koje nemaju rješeno stambeno pitanje. I to u zgradama koje su bile škole i društveni domovi i sada zjape prazne, prepuštene zubu vremena. Mi se nalazimo u naselju Zvoneča, dakle tu smo ispred stare škole koja je u kojoj se je nastava odvijala do pred 15 godina. Tu je unutar ove zgrade jedan stan. U kojem sada nitko ne stanuje, a realno u zgradi od 350 četvornih metara mogu se smjestiti 4 stana. Veličina stanova ovisit će o potrebama stanovnika koji se do 31. siječnja izjašnjavaju o potrebama putem anketnog lista. To je ujedno i prvo istraživanje potreba stanovnika za stambenim prostorom na području općine. U tim našim mjestima doće novi stanovnici. Mi to želimo, ta naša, nazovimo to, ruralna područja, dakle, obnoviti po mnogo čemu. 1.200.000 kuna općina Matulji odvojila je za uređenje stanova koji su, kako smo vidjeli, u Velimunama i ne baš u idealnom stanju. U ovom je do prije par mjeseci boravila jedna obitelj. Projektnu dokumentaciju i radove preuzima općina, te bi stanari ušli u kompletno obnovljene prostore i zgrade, u neke već i do kraja ove godine. Tu bi mogli napraviti 4 do 6 stanova i ima zainteresiranih sa područja Muna. Radimo tu anketu, znači doznaćemo o kojoj veličini stanova je riječ. Dakle, ti potencijalni korisnici bi se trebali kroz anketu izjasniti. Traže li garsonjeru jednosobni, dvosobni ili četverosobni stan, a u anketi se traži podatak koliko su spremni po kvadratu dati za otkup ili najam stana. Anketa je usmjerena sadašnjim stanovnicima općine Matulji koji nemaju adekvatno riješeno stambeno pitanje. Sljedeći nam je zadatak, znači da ovaj društveni dom preuredimo za sve društvene djelatnosti koje trebaju u jednom naselju kao što su Mune. Znači tu imamo vatrogasce, njihove te prostore bi dodatno opremili. A i vrtić iz zgrade škole bio bi premješten u tu zgradu. Uz spomenuta mjesta postoje javne zgrade i u Pasjaku i Šapjanama, koje bi se mogle preurediti u stambene jedinice. Za kraj recimo da općina ima i teren za izgradnju POS-ovih stanova u Permanima, no ovom anketom pokazat će se postoji li potreba i za njima.